Kar Oblan ostaje trener do svjetskog prvenstva. Nikolić je ponudio ostavku i dao intervju u kojem kaže da se igračima i njihovim obiteljima prijeti. Poznati youtuber isplivao u portalima. Kaže Hajduk mu prijeti tužbom. Znači, imamo materijala za video od 2 sata, ali rekao sam u zadnjem videu, nećemo raditi dramu salamu dalje oko Hajduka, nego nastavljamo kako smo do sada radili, a svi znate što nam slijedi, vatreni i 2 završne utakmice u Ligi Nacija, a pošto je Zlajan intervju izašao jučer u medijima, bio bi red da ga malo iskomentiramo, zar ne? Pa zato nemojte čekati da još jedna godina prođe. To nam je cilj da je zaboravimo. Razvalite taj like, pretplatite se na kanal. Reprezentativnu stanku od HNL-a gdje nam slijede 2 utakmice u Ligi Nacija vatrenih, znači prvo protiv Danske na Maksimiru u četvrtak, a onda u nedjelju putujemo u Beč gdje ćemo pokušati uzvratiti Austrijancima za onaj bolan poraz protiv Osijeka na otvaranju Lige Nacija kad smo izgubili 0:3. Vjerujem da svi znate kako izgleda tablica naše grupe u Ligi Nacija, znači Danska ima 9 bodova, mi smo drugi sa 7, Austrija ima 4, a vrlo lijepo je vidjeti svjetske prvake na dnu ove tablice sa samo 2 boda. Mislim, ona nije se lijepo naslađivati tuđim neuspjesima, ali kad su Francuzi u pitanju, to me baš onako posebno veseli i ne sramim se toga. Ne cveta cveće ni u naše preduzeće. Znači, konferencija za medije bila je u Sheratonu gdje je Dalić naglasio da Erlić ima problema s mišićem, a svi ostali igrači bi trebali biti u redu. Pa da krenemo polako sa najzanimljivijim dijelovima te presice, da malo iskomentiramo što je to Dalić izjavio. Kaže, došli smo u situaciju biti prvi, što bi bilo sjajno, očekuju nas 2 važne utakmice, ona protiv Danske će biti ključna. Da, ta prva utakmica protiv Danske mislim da će biti čak i puno važnija od one protiv Austrije, jer ako maznemo Dance imat ćemo 10 bodova, oni će ostati na 9, a zadnju utakmicu moraju igrati protiv Francuza koji se moraju vaditi da ne bi ispali iz ovog elitnog ranga Lige Nacija u rang niže, tako da ako maznemo Dance smjeli bi čak teoretski izgubiti protiv Austrije pod uvjetom da Danska ne odigra više od neriješenog protiv Francuske, jer u slučaju istog broja bodova, znači kad bi Hrvatska na kraju imala 10 i Danska 10, mi bi išli dalje jer bi imali bolji međusoban omjer. Pričat ćemo još naravno u četvrtak o toj utakmici protiv Danske, ali već sad mislim da možemo zaključiti da Dalić neće ni malo kalkulirati ili isprobavati nešto, taktizirati previše, barem u toj prvoj utakmici protiv Danaca, jer kao što rekao, ova utakmica je ključna. Kaže dalje, plasman u Ligi Nacije je važan i zbog ždrijeba za europsko prvenstvo, ali kao pripreme za Katar. Iskreno nemam nekih nedoumica za Katar, to je to. Znači, Dalić je već odlučio koga vodi na svjetsko prvenstvo i to je vjerojatno po ovom zadnjem popisu koji je objavljen, o kojem smo isto pričali, vjerojatno svi ti igrači putuju u Katar. Može se dogoditi 1-2 zamjene, možda zbog ozljeda ili nezadovoljstva pojedinih igrača, no do toga ćemo doći sekundu kasnije. Kaže, pokušat ćemo ovih 7 dana posložiti par stvarčica i riješiti neke nedoumice. Da, nema puno vremena za slaganja, taktiziranja i isprobavanja, jer svi znamo da se ovo svjetsko prvenstvo igra u jako nakaradnom terminu, gdje će se direktno iz nacionalnih prvenstava, iz Eurokupova, u roku od par dana svi reprezentativci preselit će u Katar i počet će svjetsko praktički bez nekih mogućnosti za uigravanja, za pripremanje, tako da ono što se napravilo do sad i ono što se napravi u ove 2 utakmice i poslije, ja mislim da imamo jednu prijateljsku protiv Saudijske Arabije u oči svjetskog, možda će biti još jedna, ne znam, sad zaboravio sam taj detalj da li ima mjesta da se ugovori nešto slično, i to je to što si pripremio, pripremio si i odmah rokanje Maroko, Kanada, Belgija, tako da bit će ovo svjetsko po mnogim stvarima vrlo neobično. Idemo dalje, Dalić se malo svrnuo na Dance, kaže, zadnje 2 godine po rezultatima i statistici najbolji su u Europi, napredovali su, nemaju nekih velikih igrača osim Eriksena, čvrsti su, uigrani, prava momčad, žele nam se osvetiti za poraz u Kopenhagenu i oni žele prvo mjesto, očekujem čvrstu i borbenu utakmicu od koje mi puno očekujemo, igrači su nam u dobroj formi, nadam se da će doći u dobrom stanju. Pitali su ga novinari, ko su kandidati za desnog beka, on kaže, kandidati su Juranović i Stanišić. Nema potrebe govoriti o Juranoviću, to je njegovo mjesto. Stanišić ne igra u Bayernu, ali ono što je pokazao protiv Danske i Francuske bilo je sjajno i s tim utakmicama je kupio svoje mjesto.
Šime se oprostio i mislim da je donio najispravniju odluku i pošto ne postupio. Meni je žao ona slika Šime, na zastavi svima će nam biti u glavi cijeli život. Da, Šime, o Šimi smo htjeli napraviti jedan poseban video i napravit ćemo ga kad uhvatimo još malo vremena, a što se tiče Juranovića i Stanišića, tu se slažem. Mislim da jednostavno nema vremena za isprobavanje nečeg trećeg, vidjeli smo Stanišića u prošlim akcijama vatrenih da je meni odigrao odlično tog desnog beka iznad očekivanja i imao je nekoliko, ajmo reći, velikih grešaka. Mislim da u svakoj utakmici po jednu veliku grešku koja je mogla rezultirati i golom protivnika, međutim sve ostalo što je odradio po meni je bilo fantastično s obzirom da nema konstantu u Bayernu i dobiva minutažu praktički na kapaljku, a mogu se složiti s Dalićem da je to i da je to, ajmo reći, dovoljno za svjetsko prvenstvo jer bolje od toga ne može. Međutim, novinari su ga pitali još što misli o Jakiću jer Jakić u klubu igra desnog beka, hoće li to možda igrati u reprezentaciji. Dalić kaže ne igra loše, on nije van konkurencije za zadnjeg veznog, ali sad pratimo njegove igre na desnom bočnom, on je u kadru i to je to. Na zadnjem veznom je, ali otvara se i ta mogućnost. Znači, nažalost, nisam uopće primijetio iskreno da je Jakić igrao desnog beka u Frankfurtu, jer nisam Frankfurt pratio u zadnje vrijeme, ali onako na pamet mislim da bi Jakić to teoretski mogao igrati u slučajevima kada je Hrvatska nije favorit, kada bi trebala biti u podređenom položaju, ako uopće smijemo razmišljati o tome. Znači, protiv jakih reprezentacija kao što je Francuska, Brazil i da ne nabrajam dalje, ne bi bilo nelogično čak vidjeti Jakića i na desnom bočnom, na desnom beku. A sad kako bi to zapravo izgledalo, vidjet ćemo možda već u jednoj od ove dvije utakmice, pogotovo ako roknemo Dance, pa možda u toj utakmici s Austrijom bude više prostora za neku kemiju. Petković kaže Bruno je u boljoj formi nego prije, zbog toga je dobio poziv u reprezentaciju, ja ga želim više od 16 metara, u reprezentaciji imamo više kvalitetnih igrača u vezi koji kreiraju. Znači, time je želio reći da ga ne želi vidjeti kako se spušta po loptu, pogotovo ne na poziciju lijevog beka što smo često znali vidjeti u Dinamu prije prošle sezone. I tu se apsolutno slažem sa Dalićem, oko Petkovića će naravno biti uvijek podijeljenih mišljenja. Jedni smatraju da on ne bi ni trebao biti u reprezentaciji, da premalo trči, da se zajebava, ali otkad je Ante Čačić došao u Dinamo, ja se više sa time ne slažem, jer eto, vidjeli smo da je Petković čak prepustio svoju desetku na dresu mladom Baturini, uzeo je devetku i počeo se ponašati više kao ta prava klasična devetka, ali opet moramo biti svjesni da Petković u Dinamu mora imati tu specifičnu ulogu u kojoj će se ipak spuštati, ne onako duboko kao prije, ali on mora biti ta mantinela, on mora biti igrač koji će u evropskim utakmicama, o tome pričam, mora biti igrač kojem će se dati lopta, koji će uspjeti zadržati i pričekati da mu igrači dođu u tranziciju, da krenu prema napred, jer to je jedini način po meni da Dinamo bude koliko toliko konkurentan protiv jednog Chelsea, protiv jednog Milana. Što će biti sa Salzburgom, ne znam, i toga se bojim, ali to nije naša tema današnjeg videa. Hoću reći, Petković mora tako igrati u Dinamu, ne može glumiti Gavranovića, ne može glumiti Drmića, ali kad dođe u reprezentaciju, onda bi ovo sve što Dalić priča, ja mislim, i trebalo dobiti od Petkovića, ne da bi ga zabio, nego da bi uopće pucao iz te pozicije. Devetka to jednostavno mora raditi, a ne samo da gleda kako će kome asistirati, kako će razigrati. A pogotovo kažem u reprezentaciji gdje imaš puno kvalitetnije igrače i uopće se ne trebaš previše zamarati s tim da ti budeš neki playmaker kao što to zna biti slučaj u Dinamu. I u isti kontekst možemo staviti Marka Livaju koji previše tereta na svojim leđima nosi u Hajduku i previše toga ovisi od njega i mislim da bi Livaja mogao eksplodirati na ovom svjetskom prvenstvu. Sad ko će biti prvi napadač, Petković ili Livaja ili možda čak Kramarić, za što se ja nadam da neće biti slučaj, da će ipak Kramarić biti second striker ili ti drugi napadač ili ti lažna devetka, kako god, a da će ili Livaja ili Petković igrati baš tog centarfora, što se možda za Livaju ne uklapa previše, ali s obzirom koliko je snalažio, pa vidjeli smo u ovoj zadnjoj utakmici Istre i Hajduka kako dva gola Livaja je zabio, on može igrati centarfora bez problema po meni i pretpostavljam da Dalić razmišlja vrlo slično. Što opet ne znači da želim hejtat Budimira ili Kramarića, ne.
ili možda Čolaka za kojeg je Dalić izjavio da Čolak igra sjajno, zabio je 9 golova i zato je na popisu, ali zvali smo 4 napadača i on je peti na popisu. Pogledajte koga maknuti ili staviti, pričali smo koga staviti, njega ili Budimira, ali igrao je odlično protiv Francuske i Danske, borbeni Čolak igra dobro, a tu su i Livaja, Budimir, Petković. Znači, o Čolaku sve najbolje, frajer je stvarno u formi, ali ja bih iskreno isto radije uvijek birao Budimira nego Čolaka, jer ako ti se Petković ozledi, onda nemaš takvog jednog, ajmo ga nazvati, teškog centarfora koji u protivničkom 16-tercu može biti vrlo opasan u igri glavom. Može se zagraditi, može pomoći u toj tranziciji igre, zadržati loptu, pričekati su igrače da se priključe. A Čolak to jednostavno nije, kao ni Kramarić, kao ni Livaja, ja bih rekao. Može to Livaja, ali na HNL razini. Protiv Villareala smo recimo vidjeli da je to jako teško kad mu dođu oni stoperi teškaši, pa kad mu se navale na leđa. I zato smatram da bi uz Petkovića radije trebali imati Budimira u reprezentaciji nego Čolaka koji nije ni blizu takvog profila igrača. Što se tiče Oršića, Dalić je isto dao jedan zanimljiv odgovor. Kaže, Oršić igra poziciju koja mu odgovara, njemu treba prostor, tada je ubitačan. U reprezentaciji nema takve situacije, to jest rijeđe nego u Dinamu, no on je svojom kvalitetom zaslužio mjesto. I Zlatko Daliću, hvala ti što si ovo izjavio, eto, potvrdio si ono što ja cijelo vrijeme pričam, dok ljudi misle da hejtam Oršića kad kažem da je limitiran. Ne, ajmo reći, nije limitiran u HNL-u, ali kad ga počneš uspoređivati sa krilnim igračima Lige Petice koje su vrhunske kvalitete, onda je Oršić nažalost limitiran. Meni je žao, ja bih htio da on bude, ne znam, Arjen Robben jebote u Dinamu, da zabija svaku utakmicu po 5 golova, ono. Ali činjenica je da njemu treba prostora. Može se on snaći na malom prostoru, vidjeli smo to u utakmici protiv Milana kad je zabio gol nakon Petkovićeve asistencije gdje između 3 igrača, ja mislim, Oršić ušao i zabio. Nema dovoljno jaku tehniku i možete se ljutiti na mene koliko god hoćete, ali meni je to činjenica. Eto, daj Bog da Oršić na svjetskom uzme zlatnu loptu, da zabije 10 golova, ja ću biti najsretniji na svijetu. Ali ne mogu pričati nešto, ne mogu hvaliti igrača u onim segmentima za koje vidim da on tu nema vrhunsku kvalitetu. Tako da, eto, još jedan put u Oršiću i o tome je li limitiran ili nije. Kažem, je limitiran ako pričamo o igračima svjetske klase, ali pričaš o HNL-u, onda nije, onda je savršen, eto. I na kraju, kaže, komentirao je Dalić i odluku FIFA da reprezentacije na svjetskim prvenstvima mogu imati 26, a ne 23 igrača. Kaže, mi smo imali jedan sastanak koliko igrača treba imati reprezentacija. Većina izbornika se složila za 26 kao i na Europskom prvenstvu, no na Europskom prvenstvu si morao trojicu poslati na tribinu, što je bilo za mene mučno. Sada svi mogu biti na klupi, što je jako bitno za atmosferu u ekipi. To je dobro, imat ćemo širi kadar, mislim da u reprezentaciji nema mjesta nezadovoljnim, moraš prihvatiti svaku odluku, ne trebaju mi nezadovoljni igrači, tko će biti nezadovoljan, neće ići na put. Bio je jasan Zlatko Dalić. Tu se isto slažem, znači vidjeli smo to na primjeru, ne znam, Ante Rebića, o kojem bi mogli filozofirati zašto je bio nezadovoljan, a o tom smo i radili video koji je, ne znam, sad na 80.000 pregleda, gdje je Rebić objavio na Instagramu, ili bolje reći izrazio svoje nezadovoljstvo, pa onda ubrzo sve to izbriso, a Dalić mu se zahvalio i dok mu se ovaj ne ispriča, vjerojatno ga nikad više neće zvat. Pa smo vidjeli na primjeru, ako se dobro sjećam, Šime Vrsaljka, da isto mu se Dalić u jednom trenutku zahvalio, sad da li je to bilo zbog ozljede ili ipak nije. Jedni kažu da je zbog ovog, jedni kažu da je zbog onog. I tu isto nemamo što drugo nego se složiti sa Dalićem, jer on mora imati autoritet. On je tamo pred kraj kvalifikacija za svjetsko udario šakom po stolu, gdje je napravio rez i rekao je, nema više kredita, nema više zajebancije. Pa čak sam čitao i u jednom intervju, tog sad nema ovdje, ali rekao je da Lovren i Vida da računa na njih, ali da im biološki sat odkucava i da dolaze mlađi, što smo vidjeli po tim zadnjim utakmicama kad su Erlić i Josip Šutalo odigrali fantastično. I ako Dalić bude držao do toga što je rekao, onda neće biti popustan ni za njih i to nema šta drugo nego nas jednostavno jako veseli. Jer ono kad kažu, kad se skupe svi kažu iznad svih Hrvatska, to mora biti i u praksi, a ne samo da se eto tako formalno, to smo rekli, da nas kamere snime. Znači, ko je u tom trenutku najbolji, taj treba igrati i amen. Tako ja to vidim kao jedan najobičniji navijač koji će se znojiti zbog te Hrvatske na svjetskom prvenstvu, koji se znoji na svakoj utakmici i Lige nacija i prijateljskoj, a ne pričam sve ovo kao neki stručnjak, jer stručnjak nisam, ja samo pričam svoje mišljenje. A što vi mislite o svemu, pišite mi naravno u komentarima. Hvala što ste pogledali ovaj video,
Hvala vam za svu podršku koju nam pružate na ovom kanalu i vidimo se vjerojatno opet sutra sa nekom novom temom. Do tada, ugodan ostatak dana i lijep pozdrav svima. Sudac, svira kraj! Ne svira, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije prebacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbijte.